vandalski ispad u Donjoj Stubici. Krenuli dani općine Dubravica. Veliki broj radova u Samoboru. Susret amaterskih kazališta u Loboru i prva domaća utakmica Intera ove sezone. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti Televizije Zapad. Jučer se u Donjoj Stubici dogodio jedan vandalski ispad koji je na sreću prošao bez veće materijalne štete. Nepoznati počinitelji u noćnim satima uništavali su klupice i cvijeće u centru grada. U centru Donje Stubice, nedaleko policijske postaje, dogodio se dosad neviđeni vandalski čin. Novo postavljene klupice bačene su u fontanu, a tegle s cvijećem završile su u obližnjem potoku. Jutro oko 6.30 komunalni djelatnici grada Donja Stubica su zatekli u ovom parku vandalizam počinjen od strane za sad nepoznatih počinitelja. Naime, ove klupe tu koje vidite iza nas, tri te klupe završile su u fontani i tegle koje su tu dolje na mostu, tegle s vijećem, su završile u potoku. Tri tegle su u potoku bile. I dok su komunalni djelatnici klupe izvadili iz fontana, cvijeće vratili na svoje mjesto, u najkraćem mogućem roku, građani Donje Stubice osuđuju ovaj vandalski čin. Dogodilo se i ne događa se samo u Donjoj Stubici, mislim da toga previše ima po Hrvatskoj i mislim da se tome bi trebalo stati na kraj. Trebalo bi se kažnjavati ljude, tražiti počinitelje, pa makar to trajalo ne znam koliko, ali da se jedanput vidi da takve stvari nisu neoprostive. Kako se ovakvi događaji više ne bi ponavljali, grad radi na preventivnim mjerama, te se uskoro može očekivati video nadzor na području parka. Prema analizi Zavoda za javno zdravstvo Krapinsko-zagorske županije, voda iz lokalnog vodovoda u općini Mihovljan zagađena je, odnosno potvrđeno je da u vodi ima puno više bakterija od dozvoljene vrijednosti. To se dogodilo zbog jakih pljuskova i jer je u vodu ušao mulj i tada klor ne pomaže u čišćenju vode. Iako mještani situaciju ne shvaćaju ozbiljno i neometano piju vodu, načelnik upozorava. Da, ljudi su informirani, obavezno su stavljeni, znači preko web stranice općine Mihovljan, preko radio postaja, preko... Opustili smo danas uopće u biti javnu pipu, tako da smo mi građane informirali i dopravljenim sustav gdje mogu dočiti si vodu. Tu piše za vodocrpilište neke, sad sam čitala, inače ja tu ne dolazim i ne znam. Ja sam pročitala u 24 sata. Znači niste ništa primijetili? Ne. Jel izbjegavate sad vodu, da li... Ja uopće ne znam, to je nešto krivo napravljeno. Ako je nešto što nije u redu u vodi, onda bi trebali biti od općine Mihovljan svi obaviješteni koji smo korisnici. Ja ne znam od kojeg vodovoda to je, potiče, ne znam. U sklopu obilježavanja Dana općine Dubravica održana je sveta misa i svečana sjednica općinskog vijeća. Dani Dubravice obilježavat će se kroz različite manifestacije i događanja od petka 26.7. završno s nedjeljom 28.7. i narodnim veseljem kod vatrogasnog doma Pavao Štos. U Dubravici se ovog vikenda slave Dani općine, a obilježavanje je kao i godinama do sada započelo svečanom sjednicom općinskog vijeća. Tom su prigodom dodijeljena priznanja najzaslužnijim pojedincima, društvima i obrtnicima. Moram reći iskreno, ostala sam zatečena. I kad bi god nešto trebali, dok sam ja živa, dotle bi dobivali uvijek. Uz prigodan glazbeni program, načelnik Štritov se sa svojim gostima prisjetio najvažnijih projekata u protekloj godini. Od većih projekata bi istaknuo da smo u proteklih godinu dana modernizirali svu javnu rasvjetu, dakle na cijelom području općine Dubravica. Asfaltirali smo u suradnji sa Žucom 1,5 km županijske ceste kroz naselje Rozganski Bobovec, vinski put. A brojnih ulaganja ne bi bilo bez potpore Zagrebačke županije. Tako su prošlog tjedna potpisani ugovori u vrijednosti 20,7 milijuna kuna. Općina Dubravica je u toj raspodjeli sukladno prijavljenim projektima dobila sufinanciranje od 400 tisuća kuna, ali to su dakle izravna sredstva koja mi dajemo, dodjeljujemo jedinicama lokalne samouprave za provedbu njihovih projekata. Fešta će u Dubravici trajati 3 dana, a bit će tu nogometa, kotlovine, bicikliranja i zabavne glazbe.
Projekt vrijedan oko 20 milijuna kuna, izgradnja malog tehnopolisa Samobor, polako se privodi kraju. Osim ovog projekta provodi se i veliki broj komunalnih radova. Više u prilogu. Radovi na izgradnji malog tehnopolisa u Samoboru polako se privode kraju. Riječ je o budućem poduzetničkom inkubatoru namijenjen svima koji u svom poslovanju koriste takozvane aditivne tehnologije. Plan je završiti građevinski dio projekta, znači rekonstrukcija obiju zgrada koje se nalaze na području vojarne do negdje jeseni, tamo do 11. mjeseca, kako bi onda polako mogli krenuti sa opremanjem samog prostora. Upravo smo raspisali i nabavu opreme, visoko sofisticirane, na način da će tamo dakle se ugraditi oprema koja će koristiti svima onima budućim korisnicima prostora. Radovi bi trebali biti gotovi do lipnja sljedeće godine, a vrijednost investicije je 20 milijuna kuna, od čega je nešto više od 90% osigurano iz fondova Europske unije. Nadalje uređuju se i ceste u gradu Samoboru, od čega treba izdvojiti kompletnu rekonstrukciju ulicu Petra Krešimira u vrijednosti milijun kuna. Sukladno sa tom ulicom također rekonstrukcija jedne prilazne ceste koja dolazi na tu cestu, to je ulica Grgura Ninskog, negdje je to vrijednost kompletne investicije oko 1.500.000 kuna. Kraj radova je potpisani ugovor bio na 60 kalendarskih dana, do početka školske godine svi ti radovi bi trebali biti gotovi. U sve nabrojano uređuje se i kanalizacijski sustav, a u tijeku su i radovi na sanaciji terasa u sklopu dnevnih boravaka djece u dječjem vrtiću Izvor. U sklopu manifestacije Janine u Loboru se održao fakl, susret amaterskih kazališta. Tako su posjetitelji imali prilike uživati u dvije komedije, nadasve zanimljivih tematika. U sklopu Janina održan je tradicionalni festival amaterskih kazališta u Loboru. Tako da je ovaj festival dopunio bogatu kulturno-umjetničku i folklornu ponudu same manifestacije. Festival amaterskih kazališta u Loboru je tradicionalni festival gdje okupljamo dramska amaterska kazališta iz naše županije, a i šire. Evo ga, ideja je potekla od toga da se ipak u Loboru osim folklornog dijela održava i ovaj dramski amaterski dio. Imamo sjajne mlade glumce, imamo sjajnu publiku i evo, bilo je potrebno samo napraviti jednu manifestaciju da to sve zajedno objedinimo. Posjetitelji su imali prilike pogledati dvije predstave od dramske sekcije Kuda Lobor i amaterskog dramskog kazališta Sveti križ za Čretje. Sada dolazi zapravo nekakav period, inače Lijepoj naše, doba izbora, pa smo postavili predstavu Izbori. Izbori su zapravo parodija, bih rekao, političku situaciju na području Lijepe naše. Za danas smo pripremili jednu legendu, zapravo ljubavnu priču o belgijskoj princezi Louise i Gezi koji su se navodno sastajali ovdje u Loborgradu. Jer onda smo počeli proučavati legende i priče iz ovoga kraja, između ostalog sam čula za tu priču o legendi, odnosno o Louise i Gezi, i odlučila zapravo napisati jednu komediju, ne o njima u prvom planu, nego o domaćinima, dragim Loborcima, koji su ugostili tako velike ljude za ono vrijeme kao što je bila princeza Louise. Ovo je još jedna od manifestacija kojom se promiče očuvanje kulturne baštine i stvaralaštva. Inter danas u 20 sati igra svoju prvu utakmicu u novoj sezoni na domaćem terenu sa Istrom. To je i najbolja pozivnica zaprešićkoj publici da dođu na utakmicu, vide i pruže podršku momcima koji će braniti boje Intera u ovoj sezoni. U drugom kolu HNL-a Inter u prvoj domaćoj utakmici dočekuje momčad Istre s kojom se prošle godine borio za ostanak u prvoj HNL. Provjerili smo s trenerom Toplakom kako su prošle pripreme za nadolazeću utakmicu. Pa nismo baš imali puno vremena, brzo je došla ta utakmica s obzirom da smo imali u utorak utakmicu protiv Maksimira, ali mislim da smo skautirali dobro Istru protiv Hajduka, da smo secirali i da su igrači taktički pripremili dobro za tu utakmicu. Iako je ova momčad nešto drugačija od prošlogodišnje, Toplak očekuje pobjedu protiv Istre. E sad je naravno izvedba na terenu ta koju će oni sutra prezentirati. Ja se iskreno nadam da će biti ok. Optimista jesam. Ova ekipa je malo drugačija nego prošlogodišnja.
atmosfera je malo drugačija, bolja, kompaktnija, imamo par igrača koji drže sve to, tako da ja vjerujem jako ovoj ekipi i ja sam uvjeren da mi sutra možemo utakmicu dobiti. Utakmica počinje danas u 20 sati na ŠRC u Zaprešić. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sljedeći ponedjeljak u 17.30, a do tada ugodan dan i doviđenja.